Početak je 50. godina 20. stoljeća, a u Istri teške posljedice Drugog svjetskog rata još uvijek su prisutne. Novo društvo i izgradnja tek su u povojima, a oskudica materijalnih dobara i dalje je velika. Automobilska motorizacija još nije na vidiku, a televizija kao oblik zabave i razonode ne postoji. Ipak, tu je bicikl. A biciclette. Bicikl kao sredstvo za prijevoz i razonodu, ali i bicikl za fizički izazov sa samim sobom. Za bijeg iz sivila iz jedne svakodnevice koja još uvijek nije nudila dovoljno drugih sportskih uzbuđenja za mlade. Loboričanin Nevio Valčić jedan je od mladića koji su u biciklu vidjeli mogućnost vlastite afirmacije. Kada je 1953. započeo svoju uspješnu sportsku pustolovinu na 2 kotača, u Loborici, koja je tada brojila samo 359 stanovnika, nije bilo biciklističkog kluba. Valjalo je ići u Pulu, gdje je tradicija sportskog biciklizma bila postojana i organizirana. U gradu Arene, Valčić će uz podršku trenera i biciklističkog faktotuma Eduarda Rajkovića postati prvim pravim vrhunskim biciklistom rodom iz Istre od kraja Drugog svjetskog rata. U Puli će Valčić nastupati za biciklistički klub Pula, koji se kasnije zvao Uljanik, a potom Cement, i konačno proslavio širom zemlje imenom Siporex. Valčić se istaknuo već u juniorskoj kategoriji blistavom pobjedom na 3. izdanju juniorske utrke kroz Istru i Sloveniju i osvajanjem naslova prvaka Jugoslavije i Hrvatske 1953. U 12 sezona iznimne biciklističke seniorske karijere na svojim biciklima talijanske proizvodnje kao što su bili Alpes i Freus model Tour de France, ali i slovenskim Vali i Rog, opremljene tada najboljim mjenjačima Simplex i Campagnolo Grand Sport, Valčić je od 1957. do 59. 3 puta u nizu postao prvakom Jugoslavije u cestovnoj vožnji, dok je 59., 60. i 64. bio i 3 puta prvak Hrvatske. Sudjelovao je i u ekipnim naslovima prvaka Jugoslavije i Hrvatske. Na početku karijere Valčić se istaknuo kao vrlo nadareni sprinter i kronometraš, dakle odličan za jednodnevne utrke, ali je s vremenom postao jednako dobar i u brdskoj vožnji, što mu je omogućilo osvajanje mnogih etapnih utrka. Kada je 1958. došao do pobjede na utrci kroz Jugoslaviju, uoči zadnje etape zaostajao je 10 minuta za vodećim, a onda je sve nadoknadio na teškom usponu na slovenski Vršić, gdje je pokorio konkurenciju. Preko 100 puta odjenuo je dres jugoslavenske reprezentacije s kojom se ekipno plasirao na 10. mjestu na svjetskom prvenstvu 1963. te na 12. mjestu ekipne vožnje na kronometar na olimpijskim igrama u Rimu 1960. Valčić je početkom 60-ih 3 puta osvajao etapnu utrku Štajerska-Hrvatska, 2 puta kroz Hrvatsku i Sloveniju, te 2 uzastopne izdanja Jadranske magistrale. Nastupio je na prvorazrednim biciklističkim događanjima kao što su bili svjetska prvenstva, Tour de l'Avenir, Utrka mira, Coppa Caldirola. Utrkivao se i pobjeđivao u Italiji, Francuskoj, Nizozemskoj, Belgiji, tadašnjim državama Istočna Njemačka, Čekoslovačka i Sovjetski savez, pa i Tunisu, Alžiru i Maroku. Nevio Valčić, jedan od prvih hrvatskih biciklista koji je postao i medijski popularan, okončao je svoju karijeru dok je još stajao visoko na postolju. 1964. po 3. je put postao prvakom Hrvatske, a 1965. pojavit će se na 3. mjestu najboljih biciklista Jugoslavije svih vremena. Biciklističke Loborike, koja će kasnije upoznati nove prvake i imati prvi profesionalni biciklistički klub u Hrvatskoj, najvjerojatnije ne bi bilo bez prethodnih uspjeha Nevija Valčića.
čuo bi kako kroz Loboriku zuji Valčićev trkači bicikl. Ispričao je budući prvak Cvitko Bilić. Pa sam i sam poželio biti biciklist i pobjednik, kao Nevio. U čast Neviju Valčiću, biciklistički klub Loborika je od 2007. do 2011. priređivao njemu posvećeni memorijal, dok od 2016. obitelj Valčić i biciklistički klub Pula organizatori su Gran Fondo Nevio Valčić, utrke Kupa Imbići Top Challenge koji okuplja najvažnije i najljepše biciklističke amaterske manifestacije. Nevio Valčić nije bio samo veliki prvak. On je uistinu bio predvodnik istarskog biciklizma. Bicycles have drifted through these leaves still wet with rain. August now has faded, the silence of the rain. I remember one Sunday riding in through the gate, 3 balloons in a white sky, 1978. Playgrounds where we spend our days, return within our dreams. What it is